Samopouzdanje, vjera u sebe ili nešto više od toga. Napisala i pročitala Nika Boneti. Jedna od premisa logoterapije govori o tome da kada djelujemo u skladu s vrijednostima koje prepoznajemo kao istinite i plemenite, samopouzdanje se rađa prirodno, kao nus pojava smislenog življenja. Samopouzdanje se ne gradi ponavljanjem afirmacija, nego svakodnevnim izborima. Da odgovorimo životu, umjesto da od njega bježimo. Manjak samopouzdanja ili strah od pokušaja. Često čujem pojašnjenja s kojima se ljudi tješe. Da, ali ja nisam to tada mogla bolje jer sam imala nisko samopouzdanje. Ili nešto kao, dobila sam bolju ponudu, ali nisam je prihvatila, a to je zato što imam nisko samopouzdanje. I tako vrijeme teče, a prilike prolaze. Što ako samopouzdanje ne znači vjerovati u sebe, nego vjerovati da tvoj život ima smisao, pa i u onim trenucima kad nismo sigurni u sebe ili u trenucima kad nam se čini da nismo u najboljoj situaciji. Samopouzdanje ne znači biti bez sumnje ili straha, nego je to odnos koji gradimo prema sebi i vlastitom postojanju. U logoterapijskom smislu ono ne proizlazi iz uvjerenja da smo uvijek sposobni ili spremni za nešto, već iz dubljeg osjećaja da naš život ima smisao. I onda kad nismo sigurni, i onda kad padamo. Citat Viktora Frankla. Čovjek ne treba pitati što očekuje od života, nego mora prepoznati da je on taj od koga život nešto očekuje. Kraj citata. Ovaj citat nas podsjeća da samopouzdanje ne proizlazi iz onoga što dobivamo od života, nego iz načina na koji odgovaramo na njegov poziv. To je temelj logoterapijskog samopouzdanja. Sigurnost u vlastitu sposobnost da odgovorimo smisleno, neovisno o ishodu. Odakle dolazi samopouzdanje? Citat Irvinga Jaloma. Samopouzdanje se ne gradi iznutra, gledanjem u sebe, nego izvana, kroz odnos s drugima, kroz djela, kroz angažman. Kraj citata. Ovdje Jalom podsjeća na egzistencijalnu istinu. Autentično samopouzdanje nije introspektivna iluzija, već rezultat življenja. Kad se čovjek usudi živjeti u skladu sa sobom, ne tražeći sigurnost, nego istinu. I tada se rađa mir koji ne ovisi o okolnostima. Iz ovakvog odnosa prema smislu rađa se samopouzdanje koje ne mora dokazivati ništa. Ono jednostavno ostaje u nama. Samopouzdanje, odraz smisla, nesavršenstva. Logoterapija nas podsjeća da čovjek nije određen okolnostima, nego svojim stavom prema njima. Samopouzdanje u tom duhu nije rezultat vanjskih uspjeha, nego odluke da vjerujemo kako naš život može biti odgovor i na bol, i na gubitak, i na izazov. Možda se ne bi trebali pitati jesam li dovoljno dobar, nego što mogu učiniti s onim što mi je dano. To je perspektiva koja će nas osloboditi. Samopouzdanje tada ne postaje oholost, niti agresija prema bližnjima, nego tiha snaga, sposobnost da stojimo uspravno pred vlastitom nesigurnošću. U tom prostoru, između onoga što ne možemo promijeniti i onoga za što smo odgovorni, samopouzdanje dobiva svoju najzreliju formu. Novi nivo zrelosti. Citat Viktora Frankla. Samopouzdanje ne znači biti siguran, nego biti odgovoran prema onome što život traži od tebe. Kraj citata. Samopouzdanje, dakle, nije krajnji cilj, nego posljedica smislenog puta. I svaki trenutak u kojem se usudimo djelovati unatoč tome što smo uplašeni, nesigurni ili se ne osjećamo sasvim spremni, služi nam da potvrđujemo ne svoju nepogrešivost, nego svoju slobodu.